Danas u 13 sati igrica Saint Kotar pulskog tvorca Marka Tominića i njegove ekipe ugledala je svjetlo dana. O ovom uspjehu razgovarali smo s Markom te doznali više o ovom hrvatskom proizvodu i domaćoj ideji koja je danas predstavljena igračima diljem svijeta. A zanimljivost je da se kroz igricu promovira Istra i Hrvatska. What is this place? I have no memory of it. I feel guilty. I did something horrible, but I can't remember what it is. I can't remember my life at all. Današnji dan posebno će pamtiti hrvatski razvojni studio Red Martyr Entertainment, koji su danas lansirali svoju horor avanturu Saint Kotar. Riječ je o psihološko-detektivskoj igri baziranoj na priči i odlukama u kojoj preuzimamo ulogu dvoje pobožnih ljudi u potrazi za nestalom djevojkom u drevnom mjestu naziva Saint Kotar, koje je naravno inspirirano Gorskim Kotarom. Igra napokon izlazi nakon godine i godine rada i zanimljivo je što 28.10. baš i priča u igri počinje, pa smo to sve složili namjerno, ne? Nije to bila slučajnost. I da, igra izlazi znači u digitalnom obliku na Steam, GOG i Epic Games Store. To je za one koji ne znaju, ti storovi su zapravo digitalne trgovine, identično kao i za mobitele, iStore ili Google Play. To je to. Samo je ovo za PC, dakle danas izlazi samo za PC, a onda ćemo početi raditi na, recimo tako, konverziji za konzole i iduće godine izlazi onda i za konzole. Da, ovo je velik korak dalje i napokon, ja dobro, još nismo niti vjerojatno niti svjesni da danas izlazi, imamo još puno posla oko svega, tako da kad se sve slegne ćemo biti svjesni, ne? Ali da, uspjeh je veliki, sretni jesmo i idemo dalje. A doznali smo i kako je uopće došlo do ove igre, te kako ju sam tvorac opisuje. Bilo je tu puno ideja i onda se to sve nekako smiksalo u jednu veliku ideju. S vremenom se to nekako flash outalo, kako bi se reklo. Iskristalizirala se ideja i došlo je ovo što je danas. A to je ono neka kombinacija, Saint Kotar je dakle neka kombinacija psihološkog horora, misterija, detektivskog. To su najprominentniji žanr koji najviše utječe na priču. Ljudi kad čuju horor, nemamo mi tu sad da lete od crijeva na okolo te gluposti, ne. Imamo neke onako scene koje jesu horor, ali pretežite to na psihološkoj bazi kao strah, to nam je cilj da se postigne. I dosta ima i detektivskog ovdje, jer kao igrač se krećete kroz cijeli taj svijet koji smo stvorili i istražujete to što se desilo u igri. Anyone? I've learned about October 28. It's what you had to do. What do you want now? Igra je znači uz engleske glasove i engleski kao neki bazni tekst. Imamo još 12 svjetskih jezika, igra je prevedena, ima titlove na korejski, japanski, oba dva kineska, njemački, ruski, španjolski, brazilski, tako da ukupno je to velik broj. Prije koji dan me čovjek iz Japana mi je slao poruku i pitao kad će biti u fizičkom obliku tamo igra dostupna, ne, jer želi kupiti baš fizički. Yeah. Tako da ljudi će u Japanu i Koreji igrati igru gdje se spominje Pula, Istra, Hrvatska općenito. Away from me, demon! Cijeli razgovor možete pogledati i u našoj emisiji Zapadna strana sljedeće srijede.